Rezultati 17. kola Jelen Superlige. OFK Beograd Spartak 1-1. Rad Novi Pazar 1-0. Javor Matis Donji Srem 0-0. Vojvodina Voždovac 2-0. Jagodina Crvena Zvezda 0-2. Napredak Radnički 3-3. Partizan Radnički Niš 2-1. Sloboda Point Čukarički 1-2. Trenutno stanje na tabeli. Na prvom mestu Crvena Zvezda sa 38 bodova, na drugom mestu Partizan sa 37, na trećem Vojvodina sa 28 bodova, na četvrtom Čukarički također sa 28 bodova, na petom Jagodina sa 27, na šestom Radnički Niš sa 25 bodova, na sedmom Novi Pazar također sa 25 bodova, na osmom Spartak Subotica sa 22 boda, na devetom Napredak sa 21 bodom, na desetom Voždovac sa 19 bodova, na 11. Sloboda sa 19 bodova, na 12. Radnički sa 18, kao i OFK Beograd na 13. mestu sa 18 bodova, na 14. Donji Srem sa 16 bodova, na 15. Javor sa 16 bodova i na 16. Rad sa 14 bodova. Sljedeća u nizu utakmica 18. kola Jelen Superlige odigraće se u subotu između Radničkog i Partizana u Kragujevcu.